Ljubiteljima kuhanja na otvorenom i boravka u prirodi, a osobito roštiljanja, donosimo ideju kako s manjom investicijom napraviti originalno ognjište, na kojem će se pripremati slasni ručkovi i večere. Ako imate velike vrtove i okućnice, možete bez problema u nekoliko koraka izraditi otvoreno ognjište. Ako imate stare cigle za dobar roštilj, bit će nam još potrebno samo ukrasne ploče, šljunak i malo ugljena za dobru vatru. Prvi korak je odrediti veličinu ognjišta. Mi ćemo je prilagoditi dužini ploča koje smo odabrali i složiti pravokutan oblik. Kada je sve obilježeno, slijedi kopanje. Potrebna vam je rupa duboka 30 cm. Na njezino dno i duž bočnih stranica složite ciglu. U rupu, obloženu ciglom, naspite šljunak i vaše ognjište spremno je za upotrebu. Sada vam nedostaju još samo klupice za sjedanje. Mi smo ih odlučili dobiti rezanjem debla na visinu od 40 cm.